Pa vi ste glavni sukrivci što danas narod tako živi. Jer vi imate poluge moći u vašim rukama. Vi možete sa nekoliko zakonskih prijedloga u svega 2 do 3 mjeseca ovu inflaciju suzbiti. Hrvatskoj je zahvatila strašna inflacija. Hrvatski građani više ne mogu spojiti kraj s krajem. Nikad Hrvati nisu živjeli lošije. Pa tako je jedan sirni namaz onda koštao 0,99 centi. Danas košta euro 99. Poskupljenje više od 100%. Tako je 10 svježih jaja u studenome 2022. godine koštalo euro i 10, danas euro 95. Poskupljenje 80%. Tako je poznata dječja hrana Čokolino od kilogram nekad koštala 5,84 eura, danas 7,85 eura. Poskupljenje od 34%. Tako je recimo 6 limenki hrvatskog piva koštalo 3,85 eura, danas 5,35 eura, poskupljenje od 38%. Tako je jedan dječji voćni sok od 1 litre koštao euro 19, danas euro 89, poskupljenje od 36%. Samo na ovih 5 proizvoda možemo doći do zaključka da je u prosjeku prehrambeni proizvodi su poskupjeli od 50 do 60%. Kome je plaća u zadnje 2,5 godine porasla 50 do 60%, izuzev nama, političarima, saborskim zastupnicima, ministrima i državnim dužnosnicima? Običnim radnicima, koliko je otišla plaća gore? Kojem je umirovljeniku mirovina otišla 50 do 60% gore? Samo da bi imao isti standard kao prije 2,5 godine. I onda imamo apsurdne situacije da se narod sam pokrene i da narod sam počne bojkotirati trgovine i trgovačke lance jer neopravdano dižu cijene. I gle čuda, oni koji su plaćeni da se bore protiv te inflacije, i to lijepo plaćeni, preko 5.000 eura mjesečno, ministar financija, ministar gospodarstva, oni pozivaju ljude na bojkot. Ko je tu normalan? Ko je tu lud? Pa vi ste glavni sukrivci što danas narod tako živi. Jer vi imate poluge moći u vašim rukama. Vi možete sa nekoliko zakonskih prijedloga u svega 2 do 3 mjeseca ovu inflaciju suzbiti i vratiti cijenu u normalu. Ili vi imate obraza se usuditi pozvati ljude na bojkot. Pa ako nekoga treba bojkotirati, pored trgovačkih lanaca, to je upravo ova Vlada. Objavite crne liste trgovačkih lanaca koje neopravdano dižu cijene. Ukinite državne subvencije za struju i plin koje dajete tim istim pravnim osobama koje neopravdano dižu cijene. Pošaljite državni inspektorat da kazne te pravne osobe, a ne da kažnjava frizere i neke sitne obrtnike zbog 2 centa što je promijenio cijenu. Ništa od toga niste napravili. Donesite zakon koji ćete ograničiti državne marže trgovcima. Ni to niste napravili. Nego ste prepustili sve samovolji trgovaca i onda imate obraza stati kao na stranu naroda, a vi ste taj narod doveli u ovu situaciju u kojoj se trenutno nalazi. Idemo sada na 7. raspravu.